Pozdrav svima, danas radimo izmjenu ulja na vilicama VP48. Od alata nam je potreban ključ 24, ključ 50, imbus 17. Prvi korak, označiti markerom položaj vilica i zapamtiti visinu vilica, najčešće je to dva kruga. Korak drugi, otpustiti samo gornje vijke na vilici kako bi mogli popustiti čep. Korak 3. Otpustiti donji dio vilice ili držač štapova. Za to nam treba imbus 17. Ako ga nemaš, alat možeš napraviti sam uz pomoć vijka i dvije kontramatice. Korak 4. Rastaviti sve da možemo osloboditi vilicu. Znači, ukloniti plastične štitnike vilica i kočionu čeljust. Ja ovdje imam i pomagača. Taj pomagač mi cijelo vrijeme visi za vratom. Studira on nešto. Sljedeći korak, možemo skinuti kotač. Opet je pomagač tu. Sada možemo izvući vilicu. Treba je rotirati u jednome smjeru i onda lagano ide van. Evo ga. Prvo ćemo uklonuti staru čarapu i, naravno, pomoćnik opet sudjeluje. Vidite i njega. Mico, Mico, evo ti čarapa. Zaštitna čarapa je odlično odradila svoj posao. Nakon 200 sati vilice nisu procurile, ali je prikupila ponešto prljavštine, naravno. A moj pomagač znatiželjno gleda šta dalje. Sljedeći korak, otpustiti glavni čep, to jest ventil. Sada uzeti ključ 24 i držati kontru dok sa ključem 50 otpuštamo ventil. Uglavnom to ide bez poteškoća. Sljedeći korak, možeš izvaditi oprugu i staviti je u čistu kutiju. Ako nemaš, upotrijebi bocu Coca-Cola ili nešto slično. E, sada ispuštamo ulje. Tu mi je ispala bijela plastična brtva, stoji ispod opruge. Mogao sam i malo spretnije to odraditi. Vjerujem da će sa drugom vilicom ići bolje. Sljedeći korak, sada možemo u potpunosti otpustiti donji čep vilica. Spusti cijev vilica skroz do dolje i možeš pažljivo izvući štap vilice. Najbolje je ostaviti neko vrijeme da se sve ulje iscijedi. Ovo je glavni čep ili ventil za podešavanje rada vilica. To je ona bijela brtva koju sam spomenuo da mi je ispala. Radi svoje znatiželje, usipao sam ispušteno ulje u posudu da vidim kolika je količina. Ima ga 600 ml, međutim tehnička uputstva kažu da po vilici treba biti 635 ml. Vjerojatno sam dio prosipao po radionici tokom rastavljanja, tako da odgovara stvarnome stanju. Zapravo, najpreciznija mjera je iznos zračne komore u milimetrima, a tehnička uputstva kaže da je to oko 110 mm. Poželjno je skinuti čistače vilica, pažljivo ih očistiti, ispiriti zrakom, podmazati. Ovo je bijela mast u spreju za podmazivanje. Lagano vratimo čistač nazad i vilica je spremna za daljnji rad. Što se toga tiče, moramo još staviti novo ulje, naravno. Ovdje se nalazi bijela plastična brtva, točno ispod opruge. Možemo štap pažljivo vratite u cijev vilice, lakše je ako vilica stoji okomito.
Štap mora sjesti u svoj položaj na dnu i onda možemo zategnuti čep sa Imbus 17. Usipati oko 635 ml novog ulja. Ulje točimo pokraj štapa. Onda vratimo metalnu cjevčicu. Sada je potrebno štap više puta podići i spustiti kako bi zrak nestao, a ulje bilo na točnoj razini. Lijeva vilica se ponaša drugačije od desne, što znači da pruža otpor samo pri dnu, za razliku od desne koja ima otpor cijelom dužinom. Ovo je vrlo jednostavan alat za precizno mjerenje visine zračne komore. Po tehničkim uputstvima ta visina treba biti 110 mm. Postupak je sljedeći. Stavimo oznaku na 11 cm i pazimo da ta oznaka bude na kraju vilice. Zatim jednostavno višak ulja izvučemo van. Uvijek je bolje staviti malo više ulja jer na ovaj način višak možemo lako izvući. Bilo bi još bolje fiksirati cjevčicu uz rub vilice, ali ja nisam imao sada vremena za to. Evo ga, višak ulja je vani i sada možemo staviti oprugu. Ovaj postupak zna biti malo zeznut kod lijeve vilice jer štap brzo pada dolje za razliku od desne. I zato treba prstima ga pridržavati dok stavljamo oprugu. Ostaje nam još zavrniti čep. Tu trebamo koristiti dva ključa, 24 i 50. I možemo sastaviti vilicu. Zategnuti rukama koliko god možemo. Krajnje zatezanje napraviti ćemo na motoru. Došlo je vrijeme i za sljedeći korak nakon 200 sati, a to je stavljanje novih zaštitnih čarapica. Prati oznaku naljepnice VP i ostalo je jednostavno. Ovo napravi kako treba. Znači, umjesto plastične vezice, vrati nazad originalni plastični štitnik vilice. Da bi to napravio, trebaš čarapu namjerno ostaviti vani 15 do 20 mm, kao ovdje na slici. Uz malo truda uspjeti ćeš namjestiti prsten na svoje mjesto i preko čarape. Evo ga, sjelo je. To sada izgleda kako treba. Dolje naravno staviš plastičnu vezicu. Vilicu treba vratiti na svoje mjesto, zato imamo crnu oznaku markerom. Sljedeći korak je dotegnuti samo donje vijke na vilicama, tako da gornji čep možemo nesmetano zategnuti. Isto napraviti sa drugom vilicom i spremni smo za probu. Wow, radi kao podmazano. Ovdje je važno pripaziti kako pravilno zategnuti kotač. Znači, prvo zategnuti do kraja osovinu, a onda vijke na strani čeljusti. Druga strana vilice nam ostaje slobodna. Da se vilice pravilno izravnaju, treba zavrtiti kotač i naglo stisniti prednju kočnicu par puta. To je to, sada možemo zategnuti i ostale vijke, a vilice su savršeno poravnate. Nemoj zaboraviti dotegnuti donje čepove na vilicama, Imbus 17. To je to, skoro smo gotovi. Ostala je još jedna jako bitna stvar. Nipošto ne smijemo pretegnuti vijke vilica. U tom slučaju malo bi smanjili promjer vilice i to bi bilo dovoljno da vilica zapinje, odnosno ne radi dobro. Gornji vici zatežu se na 17 do 18 Nm, a donji vici od 12 do 14 Nm. To je to, ova misija je gotova. Ako ti je video bio koristan, možeš ostaviti znak, neki komentar ili kliknuti like. A može se i pretplatiti na moj kanal i gledati druge korisne videe. Hvala na gledanju. Bok!